dobio fasadu i završio. Ova zgrada, što je rekao kolega Račić, može sa manjim potresom ponovno spasti na ovu susjednu i pasti na ulicu. Dakle, ona se rascala u svom gornjem dijelu, da joj vjetar ne sruši krov. I to nije potrebno bilo ovakvim teškim materijalima. Opet ima važan, tko tada nije brinuo o konzervatorstvu ove zgrade, takvi javno nam je na ovakvim dvorištima, kada to može biti iznimno atraktivno i za turiste, a i za nas. A ove zgrade ne bi rekli želimo 50% podići razinu svoje konstrukcijske sigurnosti. Zašto oni moraju za sljedeći potres na ovoj etaži brinuti hoće li im se srušiti krov i zadrta glava? Ovaj zakon o obnovi, dakle, prošlo je već 6 mjeseci kad hitna sanacija mogla se već provesti. Arhitektima, urbanistima, sociolozima, što želimo od grada Zagreba, dakle, u kojem smjeru ga razviti? Ovim smo cementirali postojeće stanje. Kroz prvo, a tako i kroz drugo čitanje, ukazali smo da je zapravo ovaj zakon prazan. Nema tog amandmana koji može popraviti zakon koji je na krive temelje postavljen. Stoga sve ono što smo mi isticali nije proizvod hira, ne predstavlja cjepidlačenje, nego jedno vrlo ozbiljno upozorenje da je ovakav zakon, kako ga je vlada zamislila zapravo, dugoročno itekako štetan. Ono što ćemo svi imati prilike vidjeti, vidjet ćemo protekom vremena da se od prave obnove ne događa ništa i da su time iznevjerena očekivanja kako onih građana koji su oštećeni i u ovom potresu ostali bez krova, ali isto tako i opravdana očekivanja svih ostalih građana Republike Hrvatske da se naš javni novac, naš zajednički javni novac racionalno i opravdano troši. Svega toga nema u ovom modelu koji je zamislila vlada. On prije svega želi ostvariti određene političke poene i dodvoravanje građanima uoči sljedećih lokalnih izbora, no vjerujem da će do tada sva ova manipulacija koja vrišti iz nacrta kakav je danas biti dobrim dijelom razotkrivena. Da, naravno da su izigrani. Upravo smo zato prije ovih izjava na konkretnim primjerima, na fotografijama oštećenih zgrada pokazali zapravo o čemu se radi. Ako mi radimo konstrukcijsku obnovu time što ćemo na onim zgradama kojima su u potresu otpali zabatni zidovi uložiti ogroman financijski kapital, a da zapravo samim time zgrada neće dobiti nikakvu dodanu vrijednost, ne može se očekivati da će se u nekom skorijem vremenu bilo tko upustiti u opsežnije i kvalitetnije dorade na toj zgradi. Drugim riječima, mi ćemo jedan organizacijski i infrastrukturno zapušten grad zacementirati u takvom stanju i onemogućiti Zagrebu da doista postane metropola za 21. i 22. stoljeće. A sa svakom novom poplavom, sa svakom malo oštrijom zimom, one dotrajale zgrade koje neće kroz ovaj zakon dobiti priliku da se ojačaju, dodatno će ukazivati na postojeće oronulo i loše stanje.